Još jednu solidnu utakmicu odigali su odbojkaši Marsonije koji su u osmom kolu Superlige na parketu sportske dvorane Brod sa 3-2 pobijedili Rovinj. Bio je to još jedan dugačak meč u kojem su Brođani ponovno imali uspona i padova u svojoj igri. Slično kao i tjedan dana ranije protiv Medicina Trnja i Zagreba, od kojega su na Vijušu s 3-2 poraženi u Kupu Hrvatske, sada su sa istim rezultatom dobili vrlo neugodni sastav iz Istre. Kao i Marsonija, i Rovinj se pojačao u odnosu na prošlu sezonu, pa su tako angažirali Brazilca Jefferson Felipea i Ho Yina iz Hong Konga. Tu su i dva bivša igrača Brođana, Ivan Džeba i Andrej Kovačević, koji žive u Istri, pa je logično da igraju za Rovinj. Gledajući ljestvicu, gosti su prije utakmice bili na omjeru 2-5, a Marsonija na 3-4, stoga su gledatelji očekivali lakšu pobjedu od ove, koja je teško izborena, tek u posljednjem petom setu. Pre svega čestitke mojim igračima, čestitke ekipi Rovinja, ovo je stvarno bio jedan izvanredan meč. Iskreno, mi smo se nadali da ćemo od starta možda malo drugačije rešiti ovu utakmicu u našu korist, ali Rovinj je potvrdio da ove sezone ozbiljno konkuriše za sredinu tablice. Sa druge strane, ovaj meč je imao malo i da kažem neku posebnu draži za mene, zato što je ovo bio dvoboj trenera koji vuku poreklo iz Srbije. Tako da dobro, ukrstili smo koplja i hvala Bogu rešili smo to u našu korist. Prošle godine u Rovinju smo mi pobedili, danas su oni više imali sreće, stvarno dobra ekipa. Ja mojim momcima nemam stvarno šta da zamerim, dali su sve od sebe, idemo dalje, šta je tu je. Tako da čestitam Marsoniju na pobedi i svu sreću im želim dalje u sezoni. Tako da ove sezone stvarno ima jedno, iskreno da vam kažem, u Hrvatskoj ligi 6 ili 7 baš podjednakih ekipa. Tako da svakoga može da pobedi. Duga je sezona, vidjet ćemo. Pojačanja će vjerovatno neka doći u polusezoni u ostalim klubovima, tako da to je to. Gosti iz Rovinja sjajno su otvorili utakmicu, te su prvi set dobili sa uvjerljivih 25-16. U tom početnom setu Brođani kao da su ostali u slačionici, jer nisu postojali na parketu. Najviše problema imali su na prijemu servisa, a kad taj segment igre nije dobar, onda je veliki problem kako organizirati kvalitetan napad. Očito je domaći trener Miloš Živanović, koji vrlo emotivno i energično vodi svoju momčad uz rub terena, pronašao način kako podići svoje momke, koji su se pojavili na utakmici u drugom setu. Ne samo pojavili, već su oni sada dominirali baš kao i Istrijani u prvom setu, te su ga dobili još uvjerljivije 25-14. Nakon 1-1 u setovima, u trećem se igralo vrlo izjednačeno, s tim da je Marsonija bila u stalnoj prednosti od nekoliko poena, što su Rovinježi stizali. Do prvog poravnanja u trećem setu gosti dolaze na 22-22, te su bili mirniji i s više koncentracije u samoj završnici za dobivanje tog seta s 26-24 i ukupno vodstvo od 2-1. Kako bi ostali u meču, Brođani su morali dobiti četvrti set, što su na kraju i učinili sa laganih 25-16. Ponovno je to bila prepoznatljiva igra momčadi Miloša Živanovića, kako su prikazali u drugom setu. Nakon što su izjednačili ukupni rezultat na 2-2 u setovima, domaći su u istom ritmu nastavili i u posljednjem petom setu, kojeg su otvorili s 5-1, dok je ubrzo bilo i 10-4 u njihovu korist. Približio se Rovinj na 12-8, međutim u završnici je ključne poene za Marsoniju donio Edin Mehić, koji je u cijelu ekipu zaslužan za važnu pobjedu sa 3-2. Još uvijek je malo taj gorak okus što smo ispali skupa, se nam je nekako bilo posloženo, igrali bismo dvije utakmice u Brodu na našem terenu, ali što je tu je, malo su nas eto zatekli na krivoj nozi. Da, opet 5 setova, uspjeli smo eto pobijediti, bitna pobjeda, sad smo se malo priključili ovoj nekako gornjoj ekipi i čeka nas sada. Po meni pa može biti nezgodno gostovanje u Splitu, ako se skupe, ako budu kompletni, ne smijemo naravno to ovako shvatiti ako nemaju neki bodovni konto. Jako lijepa utakmica danas, 5 setova, velike oscilacije kod jedne i druge ekipe, to se isto vidi i u prijašnjim utakmicama. Vjerovatno nam treba još malo više da se uigramo, ali na kraju krajeva jedna i druga ekipa odlično odigrala, šteta samo što se ove godine to bodovanje je promijenilo, pa realno igraš 2-2,5 sata utakmicu i ne zaslužiš bod. Danas, recimo, kad smo igrali protiv Marsonije, gdje smo htjeli ganjati bodove, libero nam se razbolio, ja sam isto jutro povraćao, temperatura i svašta nešto, tako da uopće ne znam ni kako sam odigrao. Molio sam Boga sam da nije 5 setova, na kraju 5 setova. Na ljestvici istolbojkaši Marsonije nalaze na 6. mjestu sa 4 pobjede i 4 poraza, dok je primjerice petoplasirani Varaždin na omjeru 6 uspjeha i samo 2 izgubljene utakmice.
U sljedećem devetom kolu Brođani će na gostovanje u Split kod ekipe koja se nalazi na pretposljednjem mjestu i ima jednu pobjedu i 7 poraza.